Nalazimo se u jednom super luksuznom kombiju, odnosno to nije kombi, to je rezidencija. Imamo ovdje i gospodina Antuna Čoliga. Matija, Pozdrav ljudi. je ovdje nekoga koji ne skida kacigu nikad kuha. Ja sam Hrvoje, pičim biciklom oko svijeta. Trenutno je 5. dan u Rusiji. Piči se 250 do 300 km dnevno. Idemo do Vladivostoka, pa onda poslije Australija, pa Kanada, onda opet Europa. Nikakvih problema nemamo ovdje, ljudi su stvarno divni i evo konačno sam se našao s vama dvojicom da evo ovjekovjećemo ovaj trenutak. Pao je i prvi guranac na ruti. Dobar dan, gospodin Hrvoje. Danas je jedan jako važan trenutak, danas sam napravio 3000 km. Baš evo sad. Sretan put i da završi, samo što se navija isto vama. Evo ga, družili smo se sa ekipom Hrvoja Jurića koji vozi put oko svijeta. Ovo je njegov prateći kombi u kojem je snimatelj i koji upravo nakon sat i pol vremena druženja s nama, nakon što on krenuo na put, odlazi. Hrvoje, želimo ti zaista sretan put, to što radiš zaista je momačko, svaka ti čast, obići svijet na električnom biciklu je nešto što ne može svako.